Karamarka našeg proračuna. Moga i Basove. Ovdje ste dobili od Milanovića iz proračuna našeg i vašeg. Molim vas! Popuši, klekni pa popuši. Ljubav prema svima! Ko nas je ubio u ovom zadnjem ratu, Hadić, bio je antifašista, jebote ovo. Ljubav prema svima! Jebote Milanović. Ljubav prema svima! Milanović je ubio u zadnjem ratu nas. Evo ti puši, puši po lesi materi. Koliko si u rovu bio? Ljubav prema svima! Koliko si u rovu bio? Pa ti je dozvolio da to izneseš. Koliko? Ujma nemaš u ničem. Koliko si bio u rovu? Ljubav prema svima! Daj mi izvala. Samo uspjeh! Samo uspjeh! Ajmo svi! Samo uspjeh! Samo ples! Samo uspjeh! Samo ples! Gledam ovoga Manolića, kako li se zove, na televiziji, on govori o Jasenovcu. Zašto nije spomenuo, on ide 10 km grobnicu kod Maribora, da se zna ko tamo leži, hrvatska djeca i žene. Zašto to nije spomenuo? Zašto nije spomenuo Kočevski rov? Zašto nije spomenuo u slovenske rudnike gdje su nabijeni žena i djeca hrvatska unutra i pogušeni? To nije niko spomenuo nigdje, gledajte, nego samo Jasenovac spominje. Izvinite, kao ste rekli da se zove? Ja se zovem Galis Martin. Hvala. Kanadski državljan. Koji je nakupio $1.250.000 i predao ih Šušku i on nakupi 60 autobusa marš na Washington za priznavanje Hrvatske. Na 50 minus sam organizirao 40 autobusa marš za priznavanje. Nisam dobio plakete, nisam dobio spomenice, ništa. Ovi koji su čuvali tu zgrade, Kosorica je dobila čim brigadira gledajući televiziju i rad. A ja ništa. Ili tako? A ovdje je Tuđman rekao da nije bilo iseljene Hrvatske, ne bi bilo ni nas. Jer istina je. Pa kakve su to zasluge i podjela? Ljudi, ima li to smisla? Nema.